Na 31. lepeničkim jesenima mogao se vidjeti dio bogate tradicije hrvatskoga naroda iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske sačuvane u narodnim običajima, nošnjama, igri i pjesmi. Pored članova Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Bečarac koji su izveli bunjevačke igre te nekoliko tradicionalnih pjesama, nastupilo je kulturno-umjetničko društvo iz Topuskog Livna Stoca te tamburaški zbor Gaj i mješoviti pjevački zbor Pojatno i Zapre. Posebnu pozornost publike zaslužile su djevojke iz ženske klape Putanji iz Kaštel Sučurca, koje su donijele dašak mora u središnju Bosnu. Generalni pokrovitelj manifestacije bila je općina Kiseljak, a medijski HRT KIS. Pa jesmo, zadovoljni smo, ali nije to slučajno. Nama je cilj i to već par godina radimo da nam dođu društva koja nisu bila, nova društva, da vidimo nove običaje, tradiciju. Zato nastojimo da mijenjamo iz raznih krajeva, da se što manje ponavljamo. A vidjeli ste i sami da je, ja mislim, kvalitet i to isto ono, znači sada je više bitan i kvalitet nego kvantitet. I to nam je cilj i uspijevamo dosta dobro. Samo da je najznačajnija kulturna manifestacija ovog oblika u općini Kiseljak, ja se usudim reći, u županiji Središnja Bosna. To je jedna tradicija koja traje već 30 godina, ovo su 31. lepeničke jeseni. Evo, zadnjih 15 godina predstavlja se kulturna baština Hrvata, Kiseljaka, općine Kiseljak, Središnje Bosne, Posavine, Hercegovine i Republike Hrvatske. Ono ste rekli, dobra je konstatacija da sve više kulturno-umjetničkih društava se rado odazove pozivu kulturno-umjetničkog društva Bečarac ovdje iz Lepenice da sudjeluje na lepeničkim jesenima. I ovo se usudi se ponovo reći da se profiliralo u jednu ozbiljnu kulturnu međunarodnu manifestaciju. Ove godine imamo kulturno-umjetnička društva iz Republike Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine i svih dijelova, a za iduću godinu mi već pripremamo i šire, da bude ono uistinu međunarodna. Nadam se ovoga, evo, na zadovoljstvo prije svega žitelja Lepenice ovdje, ali svih stanovnika općine Kiseljak. Da, lepeničke jeseni već imaju reputaciju manifestacije na koju sva društva žele doći, potvrđuje i činjenica da već mjesecima prije organizatori dobijaju pozive bivših gostiju koji su zainteresirani da ponovno sudjeluju. Mi smo tvrdi i dobri domaćini i to je najbitnije. Svim sudionicima na kraju dvosatne večeri uručene su zahvalnice i darovi, a za goste je organizirana i zabava.